Lijepi pozdrav, draga djeco. Dobrodošli u današnju lekciju Važno je biti zdrav. Pa da vidimo u nastavku je li zaista to istina. Za početak pripremite radni udžbenik Pogled u svijet, stavite pernicu pored sebe i krenimo. Otvorite radni udžbenik na stranici 52. i promotrite ovu ilustraciju. Što vidite na ovoj slici? Što radi ova djevojčica? Kako se zove prostorija u kojoj se djevojčica nalazi? A koje je doba dana prikazano na slici? Sad polako pročitajte što mama govori djevojčici. Tako je. Mama kaže na spavanje. Ujutro ideš u školu. A recite, što bi djevojčica mogla odgovoriti mami? Nadam se da je poslušala mamu i da je zaista uskoro otišla na spavanje. A recite, kada obično vi idete na spavanje? Što radite prije odlaska u krevet? Nadam se da idete spavati na vrijeme te da ste ujutro odmorni i spremni za sve obaveze koje vas čekaju tijekom dana. Dovoljno sna je zaista izuzetno važno za zdravlje. Počeli smo s pričom o važnosti sna, ali postoji još nekoliko važnih stvari za očuvanje zdravlja. Brigom o sebi čuvamo zdravlje. Koja je to točno briga o sebi? Prvo i osnovno, trebamo se pravilno hraniti. Što to točno znači pravilno se hraniti? Trebamo jesti raznovrsno i što manje slatkiše. Trebamo i održavati čistoću. Znate li na što se ovdje točno misli? A ako ste pomislili na redovito pranje ruku, zubi i tijela, u potpunom ste pravu. Ali to nije sve. Ne zaboravimo na sport. Bavite li se vi nekim sportom? Ako da, kojim? Ako još uvijek ne, kojim biste željeli? Svakako, i sa sportom i bez obzira na sport, važno je redovito vježbati i boraviti na zraku. Ipak, iako radimo sve kako treba i kako ovdje piše, ponekad se razbolimo. Koga sve tad možemo tražiti za pomoć? Liječnici nam pomažu očuvati zdravlje, liječnik nas pregledava, cijepi i liječi, zubar nam pregledava i liječi zube. Kao što ste primijetili, ima zaista niz stvari koje nam pomažu i ljudi koji nam pomažu. Svako dijete ima pravo na zdrav život. Obzirom na sve što ste do sad čuli, recite kako se vi brinete o svome zdravlju. Opišite kako. Možete li se sjetiti što bi sve štetilo vašem zdravlju? Zašto posjećujemo liječnika i zubara? Što radi liječnik, a što zubar? A sad, nakon što ste malo razmislili o razlikama između liječnika i zubara, molim vas da pogledate ove kružiće. S vaše lijeve strane, plavi kružić je za liječnika, a zeleni za zubara. Na ovom tu dijelu ćete napisati što je različito između liječnika i zubara, a u ovom tu području u nekoliko riječi što im je slično. I zadnji zadatak za danas je obojati onoliko polja koliko puta u tjednu imate navedene aktivnosti. Počinjemo s kupanjem. Ukoliko se kupate dva puta tjedno, uzet ćete bojicu i obojat ćete dva polja. Ukoliko se kupate tri puta tjedno, obojat ćete sva tri polja. Četiri puta četiri polja i tako dalje. Ukoliko se kupate svaki dan u tjednu, obojat ćete sedam polja, odnosno do vrha. Ukoliko se tuširate,
a ne kupate, onda ćete koristiti samo ovaj tu stupac, a kupanje ostaviti prazno. Isto je tako, ukoliko kombinirate malo kupanje, malo tuširanje, onda ćete pokušati se prisjetiti i obojati onoliko polja koliko vam treba. U trećem stupcu se spominje igra izvan doma, a u zadnjem igranje na računalu. Budite iskreni i sretno! Nadam se da se stupci šarene i da vam je bilo zabavno. Lijepi pozdrav do sljedećeg susreta!